Rusija, Moskovska oblast, grad Mozajsk. Crkva Joakima i Ane. Ulazimo u crkvu. Podu crkvi je popločan. Standardni, klasični uzorak. A ovdje kao da je prekrasan tepih položen na pod. Ali ovo nije tepih. Ovo je keramička pločica. Jako lijepo. Iznenađuje izvrsna očuvanost podne obloge. Mnogi su ljudi redovito posjećivali crkvu, ali pločice izgledaju kao nove. Pitao sam lokalne crkvene dužnosnike. Podne pločice crkve nisu restaurirane. Radi se o starim pločicama vrlo visoke kvalitete. Iako je prošlo stoljeće i pol. Ovdje je natpis proizvođača. Kosi Dur Moskva, područje Crvenih vrata. Zapravo ovo nije proizvođač, već prodajni predstavnik. Keramičke pločice proizvodi njemačka tvrtka Villeroy & Boch. Kremlj grada Mozhajska, katedrala Svetog Nikole. Zgrada zapanjujuće ljepote. Međutim, unutrašnjost crkve izgleda drugačije. Iste pločice na podu. Na različitim mjestima izrađuju se različite boje i različiti uzorci. Zvijezdano nebo na podu hrama. Vrlo raznoliki dizajni i uzorci. U ovoj su crkvi mjestimice otpale keramičke pločice. Postala je vidljiva oznaka proizvođača. Poljska tvrtka Marivil iz Varšave. Njemačka tvrtka Villeroy & Boch. Natpis Metlač Merzig ukazuje da se radi o originalnim njemačkim pločicama. Odnosno proizvedeno u Njemačkoj. Molitva Bogu ispada mnogo bolja ako ruski vjernici stoje na kvalitetnim i lijepim pločicama. Proizvedeno u Poljskoj i Njemačkoj. Čini se da se svemogućem Bogu svidjela suradnja ruskih pravoslavaca, poljskih katolika i njemačkih protestanata.